vama igrač glavni Fabijan Kolumbi. Odličan, to je čovjek koji zabija golove. Prema tome čovjek koji magistrirao na korporativnom pravu, koji iza sebe ima briljantnu odvjetničku karijeru, koji je odličan, argumentiran, konstruktivan zastupnik, slušali ste njegove rasprave. Jeste li nikada čuli da je netko, to može biti recimo primjer kako se može raspravljati kvalitetno i argumentirano u Saboru, a bez da se vrijeđa. Mislim da on može biti uzor i primjer drugim zastupnicima. A kako ga to kvalificira da bude dobar ministar gospodarstva, kažete i sami pravnik je, pa, i hoće li imati dovoljno? Kolegica je vaša pitala što ja mislim o njemu, pa sam ja rekao o jednom općem profilu. Mislim da on može biti jako uspješan ministar gospodarstva. Zašto, što ga kvalificira da bude dobar? Koje su njegove kvalitete kao budućeg ministra gospodarstva? Pa kvalitete su stručne, iskustvene. Sigurno, ako je čovjek je prihvatio poziv premijera, sigurno da može dati i odgovore na ovu važnost.